Sad smo napravili dvije etaže, ja ću ih uključiti obje, dakle zidove prizemlja i zidove prvog kata, ali bi isto tako htio imati poseban crtež gdje ću stavljati linije presjeka. Zato jer želim linije presjeka crtati jednom i prikazivati ih u svim crtežima, dakle u temelju i zidovi prizemlja, zidovi kata i tako dalje. Pa ću onda ovoj kući pero reći, kliknuti desnu tipku miša, reći dodijeli nivo strukture, recimo proizvoljni nivo strukture i to mogu nazvati obično osi i presjeci, na primjer. I tu mogu dodijeliti, recimo, evo, uzet ću ovaj crtež 10 i odučit ću ga tu unutra. Reći ću da je on aktivan, dakle sve što od sad nadalje crtam će ići u taj crtež i taj crtež ću nazvati linije presjeka. Ok. I vidim da su mi prizemlje i prvi kat su mi žuti, što znači da su promjenjivi, znači da ih mogu editirati. Ok, i ovdje gore, kao što vidim, isto tako mi prikazuje da se trenutno nalazim u crtežu broj 10, linije presjeka. I sad mi treba recimo dva presjeka, uzdužni i poprečni, i u modulu za arhitekturu, u ovom prvoj kartici, prvom tabu, gdje su mi ravnine, tu imam i ravnine presjeka, krovne ravnine, proizvoljne neke ravnine, to ćemo doći do toga. I sad, ovo su, samo malo da vam digresiju napravim, dakle ovo su arhitektonski presjeci. Postoje specijalizirani presjeci u ovom modulu inženjerstvo, pogledi i detalji. Tu su dakle asocijativni pogledi, asocijativni presjeci koji služe za konstruktivne poglede i presjeke, čitaj planove oplate. Oni nisu pogodni za arhitekturu zato što ne prikazuju završnu obradu slojeve podova i sl. Pa onda za arhitektonske presjeke uvijek koristim ove. Tu imamo nešto jednostavno i napredno. Presjek može biti horizontalan, gledan prema dolje, može biti horizontalan, gledan prema gore. Nama zapravo treba ovo kako je i bilo, vertikalni presjek. Opis presjeka može biti jedan. Da li tu trebam nešto mijenjati ili ne trebam? Aha, ovdje, dakle ako kliknem na postavi prikaz, onda me pita u kojem mjerilu pretpostavljam da će mi trebati te linije presjeka. Da li će mi biti linije presjeka samo malo ovo mapa mi se ne sviđa. Da si zabilježim. Ok. Da li želim imati samo na početku i na kraju linijicu i na eventualno nekim pregibima ako mi presjek nije ravan nego je stepenast, ili želim punu liniju od do. Koja je to vrsta linije, koja je to debljina, boja i tu layer, dakle rekli smo ako kliknem na layer i odaberem neki od ponuđenih, trebam zaklikati ovdje da mi hvata vrijednosti tog layera i u grafičkom smislu i onda imam ovdje pod osne linije imam recimo osi presjeka, onda mogu taj layer koji mi odmah ima i vrstu linije i debljinu linije setapirane. Mogu reći da želim smjer, veličina ove strelice, da li je strelica, da li je kružiš, da li je ovo ili ono, i veličina. Ako je 0, onda će on automatski u ovisnosti o mjerilu stavljati veličinu tog presjeka. Ok, ono što software od nas traži, piše ovdje dolje, prva točka presjeka. Dakle, proći ću recimo ovako odavde, skroz da vidim, želim vidjeti možda ovo u pogledu, pa ću reći, kliknem odavde i razvući ću liniju presjeka dole. Ako hoću biti 100% siguran da će mi linija biti ravna, stisnem Shift i držim stisnut Shift dok klikam. Dakle, kliknem drugu liniju, jedan Escape i sad me pita ovako jedna oker pravokutnik radim. Dakle, liniju koju sam nacrtao će biti linija presjeka,
a sada mu pokazujem dubinu. Ako kliknem ovdje, znači da gledam prema desno i staće crtati presjek prije vrata, dakle neću uopće vidjeti taj otvor vrata, a pogotovo neću vidjeti ove stupove u pogledu, pa ja obično izađem skroz van i kliknem tu zadnju točku vani i s time sam dobio escape, s time sam dobio liniju presjeka 1.1 i ovo oker mi je zapravo tijelo presjeka koje ne moram vidjeti, neće mi se printati sigurno, ali mi označava do kud seže taj moj presjek. Isto tako taj presjek, ako sam u ovom 3D pogledu ili zapravo u bilo kojem pogledu, ako odem na prikaz presjeka tu gdje piše ne, mogu odabrati 1 i na taj način sam dobio i ovakav recimo 3D presjek. Ovdje u ovom pogledu opet mogu odabrati presjek 1, gdje onda vidim, ako to povećam, zapravo vidim presječene arhitektonske elemente i ovu debljinu slojeva poda, ali zapravo to je živi prikaz modela koji je presječen, tako da nama to zapravo ne treba osim za nekakvu vizualnu pomoć i da mogu sa presjekom možda ograničavati neki dio u 3D-u kojeg želim pogledati. Jer ako ja sad, na primjer, uzmem stretch i zastrečam ovaj presjek, recimo ovako negdje do polovice ovog drugog prozora, trebao bi mi pokazivati, prikazuje mi sve ove prostorije, dobro, to ne znam zašto čini, ali dobio sam zidove presječene samo na ovom mjestu. Ok, idem napraviti još drugi presjek. Dakle, uzmem presjek, ponovo je vertikalan i sad će to biti recimo presjek A, jer mi je u drugom smjeru, kažem i proći ću recimo u ovom smjeru, ali želim proći kroz ovu rupu ovdje, pa mogu recimo se zaustaviti ovdje i sad logična stvar svima bi bila da klikam ovu sljedeću točku, ali Alplan želi štediti klikove, pa je dovoljno da kliknem tu vani i on će mi automatski napraviti ovakav izlomljeni presjek. Jedan escape i recimo gledam prema gore i opet ću izaći skroz van i to će biti moj presjek A. Njega isto tako ovdje mogu pogledati i da vidim da je to stvarno to što sam htio i to je u redu. Dakle, u crtežu broj 10 linije presjeka nacrtali smo samo ova dva presjeka. Dakle, ako ja isključim sve ostalo, dakle ne želim to ova dva crteža vidjeti, dakle ja imam ovdje samo linije presjeka i vidimo da ovaj ovdje koji je izlomljen ima opet nacrtanu oznaku gdje je izlomljen, a ovo što je oker se neće printati. Ok, dva put kliku prazno ili idem na upravljanje ovim crtežima, dakle otvori u projektu. Ova prva ikonica je otvori projekt, a ovo je otvori u projektu. Dolazim do one naše strukture i sada ovdje sam kreirao nešto na lijevoj strani, a na desnoj strani ću izvlačiti. Izvlačiti mogu poglede, presjeke, izvještaje itd. Pa evo, kad smo već kod pogleda, desni klik na pogledi, umetni nivo strukture, kažem pogled i u taj pogled želim ubaciti crteže, recimo dodijeliti crteže, nemam pojma, 20 do 23. Imam 4 fasade pa mi trebaju 4 crteža. Isto tako kod presjeka ću desni klik na presjek, umetni nivo strukture presjek, dakle ovo je za ovakve male kućice praktički nepotrebno, ali ovo je folder, glavni folder za presjeke gdje onda ja mogu reći ok, ovo su mi arhitektonski presjeci, pa mogu imati dodatne neke ovakve ili onakve presjeke za planove oplate, simo tamo. Dakle, jednu finu strukturu mogu raditi dosta složenu i kompliciranu. Meni je dovoljno da imam jedan podfolder, desni klik, dodijeli crteže i recimo da mi trebam crtež 30 do 31 i zapravo sad sam si kreirao tu strukturu za ono što će biti izvučeno i ovo tu mogu nazvati fasade, recimo arhitektonske fasade ili pročelja ili kako god. Ok.
Ja mislim da moram sva 4 selektirati, radim sada prvo fasade. Zapravo ne, počet ću samo od 1. Dakle, kliknem desnom tipkom miša na prvi crtež, kažem stvori pogled. Kakav pogled? Pa recimo nek bude pogled sprijeda. I sad taj pogled sprijeda može biti žičanog karaktera, dakle kao što obično su linijske fasade, može biti linijska fasada sa nekim bojanim ispunama, dakle ako sam koristio neke boje, te boje će biti vidljive u pogledima i presjecima, ili ako sam koristio neke teksture, onda će mi staviti pravu teksturu. Ako sam stavio teksturu, ne znam, fasadne opeke, onda ću dobiti fasadu sa fasadnom opekom. Formati, to ćemo kasnije, ovo nije ništa setapirano, ali kod formata želim samo isključiti skriveni rubovi. Dakle, to mi je jedino što želim ovdje kod prikaza, dakle kliknem na formati, na postavi i isključim skrivene rubove. Ne želim vidjeti ono što je u pozadini, želim vidjeti samo ono što je stvarno u pogledu. Kažem u redu. I napravio mi je novi crtež, pogled jug. Idem sljedeći, stvori pogled, želim istok, desni klik, stvori pogled od zada, dakle sjever, stvori pogled zapad. U redu. I možemo vidjeti što smo dobili. Kliknem 2 puta na broj 20 pa će mi automatski isključiti sve ostalo. I nemam ništa. Zašto nemam ništa? Zato što sam zaboravio jedan postupak, a taj postupak kaže, budući da nisam imao ovdje uključeno ništa nego samo linije presjeka, on nije niti skužio što treba gledati. Dakle, zaplavit ću sada sve ove 4 fasade, desni klik i kažem uključi izvorne crteže, a koje crteže mi trebaju? Pa trebaju mi zapravo samo ova 2 trenutno. Možda imam tlocrt krova pa uključimo odmah, a nisam ga još napravio, dakle mogu uključiti i nešto što još je prazno, ali će mi trebati u budućnosti. Dakle, želim da ovi svi crteži gledaju u ove žute i crvene crteže za podatke. Ok, i sada mogu čak i cijelom ovom folderu reći desni klik, obnovi poglede i on proračuna sve te poglede nanovo i opet nemam ništa. Sad se moram iza uha počešati malo. Uključi izvorne crteže. Očito mi nije uhvatio crteže koje sam htio, ne znam zbog čega, ali prisilit ću ga. Evo ga. Dakle, ovo je jedna fasada. Idem pokušati ove 3 odraditi odjednom. Uključi izvorne crteže. Prizemlje, kat, u redu. Stvori pogled. Jednog po jednog me pita. Stvori pogled, istok. Da, crteži su mi ostali, samo ovaj aktivni crtež koji mi je gledao, mi je bio uključen, a ovi nažalost nisu. Ok, pa ću morati to izgleda ponovo napraviti. Ok, i ovdje dole što piše, dakle kod ovdje kad uključujem crteže, piše sloj, taj sloj kaže po defaultu aktivno. Dakle, oni layeri koji su trenutno vidljivi u Alplanu, ti će biti vidljivi i na presjecima, odnosno crtežima, a tu možemo onda i uključivati ne ja želim ove ili ne želim one, tako da tu možemo to još posebno podešavati. Ok, ajmo vidjeti što smo dobili konačno. Dobili smo te fasade, na svu sreću. Evo ga.
One se stavljaju po defaultu uvijek u nul točku, tako da ako ih želim sve vidjeti, onda ih trebam razmjestiti po želji. I zgodna stvar i kod presjeka i kod fasada je ta da ti presjeci i fasade su uvijek aktivni i reflektiraju stvarno stanje na crtežu. Ali to ne mora biti tako. Pa onda ako ja 2 puta kliknem na neku fasadu, mogu isključiti obnovi automatski. I sad je taj fasada, za razliku od ovih ostalih, ima dvostruki ljubičasti okvir. Što mi znači da je ta fasada, taj pogled ili presjek nije više linkan, nije zakačen više za stvarni model, nego sve što ovdje radim je zapravo tretirano kao obična linija. Dakle, ja tu mogu raditi bilo šta, crtati, docrtavati, pisati, raditi što god hoću, jer je sve ovo tretirano kao najobičnija linija. Ako ja 2 put kliknem na tu fasadu ili presjek i kažem obnovi automatski i kažem primjeni, odnosno zatvori, vidite da se opet vratilo u početno stanje, dakle opet je sada to povezani crtež sa onim stvarnim stanjem u modelu, ali sve ono što sam dodatno radio je ostalo, dakle nije izgubljeno, dakle sve one neke pomoćne opis nacrta je zapravo ostao. Ok, i isto to sada zapravo idem napraviti za presjeke. Pa desni klik na presjek, recimo na crtež broj 30, kažem stvori presjek i sad da ne zaboravim postaviti, čak me ovdje i upozorava s ovim trokutićem, koje crteže želim vidjeti u presjeku. Pa treba mi dakle linije presjeka, trebaju mi zidovi, stavit ću i temelje jer ćemo ih kasnije nacrtati pa mogu odmah pripremiti presjek i recimo cut. Svi ti crteži neka budu ovdje vidljivi i ovdje opet imamo postavke, da li želim skrivene rubove ili ne želim skrivene rubove, kojim layerom će se to prikazivati, da li ću linije presjeka imati u nekom drugom layeru, da li ako presjecam nešto što je kreirano sa 3D modelarom, dakle ne preko arhitektonskih elemenata nego sa ne znam, kockom, valjkom ili nečim, ti elementi nemaju mogućnost šrafure u samom sebi, dakle samo arhitektonski elementi imaju u sebi šrafuru, ali onda se ovdje mogu reći, ok, ako naiđeš na 3D tijelo, stavim u šrafuru neku. Dakle, na taj način u presjeku dodajem ono što određenim elementima fali. I završna obrada, da li želim prikazivati stropove, podove, da li na boku želim ovu žbuku na zidovima prikazivati ili ne, da li želim prikazati cijelu strukturu, dakle ako radim 100, onda mi treba samo cijela struktura, ako radim 50, treba mi svaki sloj, da li želim primijeniti recimo površinske elemente, dakle da li želim šrafure, a onom estrihu smo dali šrafuru betona, da li to želim uključiti ili ne želim uključiti. Ok, u redu. I onda on kaže ovo je presjek 1. Na sljedećem crtežu kažem ponovo stvori presjek, ponovo mu kažem koje ja to crteže želim vidjeti, jer besmisleno je da proračunava nešto što mi ne treba, pogotovo ako ima možda neka varijantna rješenja koja ne želim da mi se prikazuju. I linija presjeka naravno mogu birati. U prošlom sam napravio liniju presjeka 1, a sad ću odabrati liniju presjeka A. U redu. I ti presjeci su gotovi. Ajmo vidjeti. 2 puta klik na crtež broj 30 će mi otvoriti presjek 1, a zatvoriti ove fasade. Evo ga. I to je to. S time da ovdje i dalje imam nekih još problemčića. U smislu želim to u 50-ki. Pa mi je sad šrafura gušća. Ovdje imam prikazano ploču u layeru u kojem je ploča, pa je crtkano. Što nije dobro naravno. I ovdje mi i dalje nemam slojeve poda. Idem pogledati ovaj presjek A,
koji mi barem negdje ima ovu šrafuru, ok, ali isti problem imam ovdje. Dakle, nemam linije svih ovih slojeva i nisu mi uokvireni elementi debelom linijom, nego su crtani onim layerima u kojima je. Dva put klik na taj moj presjek mi opet daje ovu opciju obnovi automatski. Dakle, ako to isključim, onda su ovo obične linijice koje mogu brisati, pisati, raditi s presjekom što želim. Ako uključim, naravno, onda dobijem sve što mi treba. Ja ajmo vidjeti sad, radno mjerilo po defaultu želim da mi je 50 i ove formate moram malo bolje postaviti. Prvo rubovi. Da li želim ukloniti spoj ovu linijicu? Da, želim ukloniti. Ako mi je minimalni kut između 25 stupnjeva, dakle, na primjer imam neki spoj dva zida koji nije po 90 nego je pod nekim kutem i sad nekad želim tu liniju, a nekad ne želim tu liniju. Ako želim naglasiti da mi je tu spoj neka dva zida, onda moram isključiti uklanjanje ili do neke mjere. Ako mi je jako mali neki pregib, možda ga ne treba, malo ako je neki malo veći, onda tu zadam kut kada se to počinje paliti ili gasiti. Prikaz različitih materijala da želim, prikaz kružnih elemenata to mi ne treba i ovdje su mi vidljivi rubovi, to je u redu. Dakle, ono sve što vidim će mi biti crtano ovom linijom. Ovdje ja obično stavim neki drugi layer, ali čisto da sad ne gubimo na vremenu. Linije presjeka, to su ove linijice ovdje, dakle ako mi nije sve stalo u presjek, onda želim da mi to crta crtkanom linijicom. Ovaj preklop, to je koliko će mi ta linija stršati preko nekog elementa, pa to ja stavim barem 50 cm. Ovo smo već rekli. Završna obrada. Prikaži svaki sloj. Ok. Još mi tu nešto fali, ali ne znam što. Fali mi uokvirivanje ovog našeg crteža debelom linijom onoga što je presječeno. Ne mogu vjerovati da se toga ne mogu sad sjetiti kako je išlo. Tu je. Prikaži rubove presjeka debelo. Dakle, tu na linijama presjeka želim dakle da mi svi presjeci budu uokvireni sa debelom linijom, ali samo vanjske rubove. Dakle, ovo tu ne želim da mi bude uokvireno. Dakle, ne svi rubovi, nego vanjski rubovi. I onda imamo layer, recimo za to mi smo ga, sad ako kliknem na standard i kažemo odaberite, onda vam je to recimo layer hr opis, presjek, naravno zaklikat ovo ovdje, okvir presjeka recimo puno. To je 0.25 i nekakva plava boja. Dakle, za svaku od ovih, recimo granična linija, opet mogu odabrati neki layer i reći da mi to bude recimo ova crta točka, tipa linije prekida itd. itd. I ako to kažem primjeni, onda su mi sad ove linije postale pune i debljom linijom su nacrtane. Ako uključim prikaz debele linije, onda ću to vidjeti i u svom tlocrtu. Dakle, na ovo oko mogu prikazati ili sakriti debelu liniju. Ok, da to ne bi morao ponovo raditi, uvijek mogu dva put kliknuti na presjek i snimiti ga kao favorit. I nazvat ga, staviti u favoriti ureda i nazvat ga arh presjek. Ok. Ako to istu stvar želim primijeniti i na presjek 1, dovoljno ga je dva put kliknuti i učitati isti taj favorit. Primijeni, zatvori i imam i taj presjek.
nemam, ono što nemam, nemam još svaki sloj razdijeljen po slojevima. To je, ja mislim, generalna postavka. Budući da ju radim samo jednom kad sam nakon instalacije Alplana, onda se više ne sjećam svaki put gdje je, ali naći ćemo. Ovdje. Dakle, pod prostorijama imamo jedno ograničenje. Imamo ograničenje da mi crta ukupnu debljinu slojeva poda ako su veće od 10 cm, što je meni previše, pa ja obično stavim, 2 cm. I ne 2 mm, nego 2 cm. I ako crta će mi pojedinačni sloj unutar tih slojeva, ako mi je njegova debljina barem 5 cm. Ja tu kažem 1 cm, odnosno 10 mm. Što time dobivam? Ako sam radio slojeve koji su jako tanki, tipa polietilenska folija iznad zvučne izolacije, ne želim da mi se ona prikazuje u presjeku jer je besmislena još jedna linija, jedna preko druge, preblizu je da bi to išta značilo. I sa ovim onda zapravo to uklonim tu bojazan da mi se crta previše detalja onda kad ne želim. Ako kliknem OK, evo vidimo da odmah ovdje imamo ta 3 sloja, dakle zvučna izolacija, pa estrih, pa parket, ali zvučna izolacija bih htio da ima i one vitice, jel tako? To je problem prostorije u kojoj to nismo zadali, pa ako odem u prizemlje, u svoje zidove prizemlja, mogu paralelno uključiti i jedno i drugo, dakle da vidim i prizemlje i naš presjek. I recimo da ću kliknuti sada u ovu prostoriju soba 1, ovu srednju prostoriju, odem na obrada i ovoj zvučnoj izolaciji nisam ubacio nikakvu niti šrafuru, niti uzorak, niti ništa. Treba mi uzorak broj 1 jer to su one vitice. U redu. Čim sam to dodao, ovdje u presjeku se pojavilo. I to će biti onom debljinom crtano kako smo tamo bili u postavkama podesili, ako se sjećate. To je bilo na elementi arhitektura, stalno pero za površinske elemente arhitektonskih elemenata. Dakle, ta šrafura će nam uvijek biti full tank. Ups, što sam undo napravio? Pravo ja? Ok. Dakle, to je ta veza u principu. I presjeci i pogledi će automatski hvatati sve ono što je u modelu aktuelno, osim ako to isključim. Što znači da mogu raditi možda i neke varijante, pa imati jedan presjek, isključim mu automatsko obnavljanje, pa mi je to presjek za varijantu A, nešto promijenim, pa imam presjek za varijantu B i slično.